Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u program N1 televizije uživo. Nakon ratifikacije Istanbulske konvencije uoči predsjedanja Hrvatske Vijećem Europe, poseban gost N1 televizije jest glavni tajnik Vijeća Europe, gospodin Thorbjørn Jagland. Stoga ostanite uz nas. So, Secretary General Jagland, welcome to our program. Welcome to N1 television. Glavni tajniče Jagland, dobrodošli u program N1. Danas ste se susreli sa hrvatskim uglednicima, premijerom, ministrima. Rekli ste da vam je ovo velika čast doći u Hrvatsku, posebice nakon što je u petak Hrvatski sabor napokon ratificirao Istanbulsku konvenciju. Puno se govorilo u hrvatskom javnom prostoru o ratifikaciji. Zašto je to važno? Prije svega zato što je to vrlo važno za žene i za obitelji. Ova konvencija se svodi na borbu protiv nasilja nad ženama, nad nasiljem u obitelji. A druga dobra stvar je to što su hrvatski lideri pokazali liderstvo, što je danas prilično rijetko. Premijer je iskazao liderske sposobnosti i iskazao činjenice vezane uz ovu konvenciju, jer bilo je puno toga što je bilo krivo predstavljeno, krivo se prikazivala istina o konvenciji. Kako mislite da je to moguće? Dakle, imati jednu tako jasnu konvenciju i tako izokrenuti javnu percepciju o temeljnom sadržaju. To je vrlo zanimljivo. Za mene je to nešto što me je iznenadilo. Iznenadilo me što je došlo do tih pogrešnih shvaćanja koja su se širila ne samo u hrvatskom društvu, nego i diljem Europe. To je očito nešto što je bilo započeto od strane nekih interesnih skupina, vjerovatno je crkva bila iza toga, a danas lako možete širiti lažne vijesti putem interneta i društvenih mreža. I to je nešto što takve lažne vijesti na koji način dobivaju jedan poticaj i zato je izuzetno važno da netko preuzme lidersku ulogu. I zato i imamo lidere i bilo je dobro što je vaš premijer objasnio o čemu je riječ u ovoj konvenciji, o čemu nije riječ. Spomenuli ste interesne skupine, moramo malo i o tome porazgovarati. Što je interes ovih interesnih skupina da izokrenu smisao sadržaja ove konvencije? Pa na njima je da to objasne, ja zapravo sasvim ne shvaćam što se dogodilo, ali očito trenutačno postoji trend u Europi, barem u nekim dijelovima Europe, da se širi mišljenje da je modernizacija nešto što je protivno interesima ljudi, religije, obitelji i da je nečiji način života ugrožen. A ova konvencija je zapravo nešto što štiti žene i obitelji. Dakle, mislim da je riječ o kombinaciji nacionalizma i zaštiti od vanjskog svijeta. Konvencija je ratificirana uz takozvanu interpretativnu izjavu. Je li vas hrvatska vlada konzultirala s time u vezi? Da, konzultirali su nas. Ta interpretativna izjava je važna. Razgovarao sam o tome danas sa premijerom i složili smo se da sada na europskoj razini moramo učiniti više kako bismo objasnili što ova konvencija zapravo jest, o čemu se radi. Ne smijemo dopustiti da neke države članice budu same u tome. To se mora učiniti na europskoj razini.
Prvu priliku za to imat ćemo tijekom ministarskog sastanka sredinom svibnja. Prava manjina bit će jedan od prioriteta hrvatskog predsjedanja Vijećem Europe. Kada govorimo o Istanbulskoj konferenciji, bojite li se da ova rodna ideologija o kojoj se govori u javnoj sferi, da će ona potkopati već uspostavljene vrijednosti i zaštitu primjerice LGBT zajednice? Prije svega, ova konvencija nije o tome, nije riječ o istospolnim brakovima. Govorimo o javnom diskursu. Da, naravno, ali to je dio cijele te priče. Mnogi oni koji su protiv konvencije također su i protiv LGBT prava, ali moramo odvojiti te dvije stvari. A s obzirom na prava LGBT zajednice postoji nerazumijevanje, odnosno krivo shvaćanje u Europi, a to je da mi želimo posebna prava za te ljude. To nije istina. Mi želimo da LGBT zajednica ima ista prava kao i svi. Isto tako to je i pravo na okupljanje, na slobodu izražavanja. Imamo slučaj u Ruskoj federaciji u pogledu ovog jednog zakona koji brani propagandu s homoseksualcima. Naravno, mi smo u potpunosti protiv toga. Ovaj zakon nije zato što želimo posebna prava za LGBT zajednicu, nego zato što oni moraju imati ista prava kao i svi drugi. Spomenuli ste interesne skupine. Danas na preskonferenciji sa našom ministricom rekli ste da su manjine i druge skupine pod pritiskom ekstremnih skupina unutar zemalja Europske unije. Želim vas pitati u tom kontekstu, što Vijeće Europe koje promovira nediskriminaciju, zaštitu od religioznog vjerskog fundamentalizma, koliko pozornosti pridajete ovom trendu koji je u porastu? To je oduvijek bio jedan od naših najvažnijih prioriteta, dakle zaštita manjina, a okvirna konvencija je donesena nakon pada Berlinskog zida, jer je tada pitanje bilo što može Vijeće Europe učiniti da stabilizira Europu nakon pada Berlinskog zida, a jedno od odgovora je bilo da moramo više napora uložiti u zaštitu prava manjina, jer smo vidjeli u prošlosti da kada se ne poštuju prava manjina, tada svi ostali su u opasnosti i stabilnost i mir je u opasnosti. Dakle, okvirna konferencija sa nadzornim tijelom je veoma važna. Isto tako tu je i povelja o manjinskim jezicima. Jezik je svojevrstan alat da se postigne stabilnost i mir, ali isto tako i nešto što se može koristiti da se stvori nestabilnost. Dakle, upravo suprotno. Dakle, riječ je o identitetu, riječ je o kulturi. Ljudi moraju imati pravo na svoj jezik, na kulturu. Ako im se to oduzme, uvijek dolazi do problema. Održali ste vrlo zanimljiv govor u vezi populizma. Kolika je prijetnja populizam Vijeću Europe? To je velika prijetnja, jer populizam je, tako reći, nešto što iskorištava nesigurnost koju mnogi osjećaju u današnje vrijeme. Tu su i ekonomski problemi, nezaposlenost, sve veći jaz između bogatih i siromašnih, ali tu je i nesigurnost u pogledu terorizma zbog migracija. Sve je to nešto što se stavlja u istu košaru i koristi za političku svrhu i
koristi se protiv takozvanog establishmenta koji je protiv onog lošeg što dolazi izvana. Tome smo već prije svjedočili u Europi i to je nešto što bi moglo izmaći kontroli, ali mene osobno zabrinjava da takozvani mainstream sve više preuzimaju oni koji zagovaraju ekstremističku retoriku. Dakle, nešto što se prije 5 godina smatralo ekstremističkim danas ulazi u mainstream i cijela situacija ide u pogrešnom smjeru. Primjerice u Poljskoj, u Mađarskoj, ali isto tako i u onim više zapadnjačkije orijentiranim zemljama. Spomenuli ste izbjeglice i strah od izbjeglica. Vijeće Europe ove godine slavi, obilježava usvajanje konvencije o trgovini ljudima. Takozvana migrantska kriza u 2015. godine dovela je do zatvaranja granica u Europi, propitivanje trenutačnog sustava azila i prava izbjeglica. Hrvatska pučka pravobraniteljica je upozorila krivo postupanje sa onima koji prelaze hrvatske granice. Imali smo, nažalost, slučaj jedne djevojčice iz Afganistana koja je poginula na granici. Kako se pozabaviti time? Ovo je nešto što spada u pitanja vezana uz Schengen i UN-ovu komisiju za izbjeglice. Mi se fokusiramo na posebice njih, dakle na migrante, na djecu. Mnogi od njih dolaze sami i nažalost svjedočimo tome da ih se vraća, isto i u Hrvatskoj, što je ilegalno prema konvenciji UN-a. Dakle, dajemo sve od sebe da se fokusiramo na ove ranjive skupine, a u tom pogledu ujedinjavanje obitelji je važno pitanje, no nažalost neke države članice ograničavaju mogućnost za ujedinjavanje obitelji. Zapravo riječ je o obitelji i ne bi me iznenadilo da neki od nas, da su neki oni koji su protiv Istanbulske konvencije zapravo i protiv ujedinjavanja obitelji, dakle da obitelj ostane zajedno. Dakle, postoji mnogo različitih tendencija u današnje vrijeme. Jeste li dobili povratnu informaciju od hrvatske vlade? Hoće li se baviti ovim pitanjima tijekom hrvatskog predsjedanja? Nismo o tome razgovarali tijekom ovih sastanaka jer smo se fokusirali na prioritete. Spominjali ste prava manjina. Rekli ste da hrvatska vlada obavlja dobar posao danas na tiskovnoj konferenciji, ali manjinska prava su i dalje nešto što je ugroženo prema informacijama brojnih organizacijama. Primjerice, vaš odbor stručnjaka je to naveo kao prioritet, dakle nastavak ulaganja napora kako bi se promovirala tolerancija vis-a-vis manjinskih jezika u svakom pogledu, uključujući uporabu napisa i tradicionalnih lokalnih naziva na ćirilici. To i dalje nije slučaj u Hrvatskoj. Da, svjestan sam toga, znam za taj problem. To je nešto što pomno pratimo. Raspitao sam se za situaciju u Vukovaru, primjerice. Čuo sam da je cijela ova stvar na Ustavnom sudu, ali mi pomno pratimo ovu situaciju jer, kao što sam i rekao, pravo na korištenje vlastitog jezika je dio identiteta svake osobe i ako je to ugroženo, možete biti sigurni da će to netko iskoristiti. Što je
krajnji rezultat implementacije konvencija i preporuka Vijeća Europe? Da li je to nešto što se poboljšava? Mislim da se poboljšava. Postoje neki problemi tu i tamo. Primjerice, kada govorimo o pitanju nacionalnih manjina, svjedočimo problemima u Ukrajini u vezi mađarske i poljske manjine. Dakle, tu i tamo ima nekih problema, ali općenito gledajući mislim da se sve zemlje članice kreću u pravom smjeru. Ove konvencije su vrlo važne, isto tako i nadzor koji obavljamo, ali naravno tu je i Europski sud za ljudska prava koji je vrlo snažan instrument, jer odluka suda se mora implementirati ne samo u pogledu kompenzacije žrtava, odnosno onima kojima je nanijeta šteta, ali isto tako odluka suda nalaže i ispravljanje onoga što je dovelo do kršenja prava neke osobe. Nedavno ste u Danskoj govorili o tome. To je nešto čime se dansko predsjedanje bavi. Jeste li zadovoljni sa implementacijom, učinkovitošću implementacije odluka suda? To ide u pravom smjeru. Provedba odluka je učinkovitija nego prije nekoliko godina. Broj neriješenih slučajeva je smanjen i to u znatnom omjeru. Ali sada se suočavamo sa izazovom u pogledu Turske, jer puno zahtjeva dolazi iz Turske nakon pokušaja državnog udara. Dakle, vjerovatno će morati doći do velikih promjena, no sve u svemu mislim da se stvari kreću u dobrom smjeru. Spomenuli ste Tursku. Dakle, Turska je bila 6. najveći donator Vijeću Europe, no Ankara je povukla financiranje nakon što je parlamentarna skupština dala Muratu Arslanu nagradu Václava Havela za promicanje ljudskih prava, koji je bio predsjednik udruge sudaca i tužitelja, i on je proglašen kao osoba koja ima povezanosti sa organizacijom FETO. Kako gledate na tu situaciju u Turskoj? Kao prvo, dakle, riješili smo problem u vezi ovog povlačenja financiranja. No što se tiče pravosudne situacije i kako se pozabaviti svim ovim slučajevima nakon pokušaja državnog udara, za to još ne znamo kako ćemo riješiti, ali Europski sud za ljudska prava pomno prati situaciju. Dakle, riječ je o više od 1000 onih koji su dobili otkaze. Uspostavili smo pravni način za njih da se bore protiv tih odluka u Strasbourgu i dakle pomno pratimo to da su pravni lijekovi za njih pravi pravni lijekovi. Ako nisu, tada se sud može uključiti. A tu su i svi primjerice uhićeni novinari. U njihovom slučaju sud se počeo baviti nekim od njihovih zahtjeva. Dakle, mislim da je to nešto što se sve više prepoznaje. Prepoznaje se važnost Europskog suda za ljudska prava u pogledu rješavanja unutarnje situacije u Turskoj. Zapravo nema nikakvih drugih, zapravo nema puno alata za to da se Turska drži unutar zadanih prihvatljivih granica. Govoreći o pravima manjina. Sjećam se kada je Hrvatska se pridružila Vijeću Europe. Na ceremoniji naš je ministar vanjskih poslova bio zatrpan lecima predstavnika Reportera bez granica zbog kršenja medijskih sloboda u pogledu novinara Feral Tribuna u to vrijeme. Kako gledate na medijske slobode danas u
Hrvatskoj u pogledu vlasništva nad medijima, stanje u javnoj televiziji, napadi na novinare su i dalje problem. Da, došlo je do pomaka, ali i dalje ima prostora za poboljšanja. Mi smo zabrinuti zbog prijetnji usmjerenih prema novinarima. To nije samo problem ovdje, nego i u cijeloj Europi. To nas veoma zabrinjava. Dakle, napadi na novinare i prijetnji na novinare je nešto što se povećava, to je u porastu, a postoji i zabrinutost u cijeloj regiji u pogledu vlasništva nad medijima, što zapravo ograničava djelokrug rada medija. Dakle, još uvijek je puno prostora za napredak kao i u mnogim drugim europskim zemljama. A mi smo uspostavili poseban alat, to je jedna platforma za novinarske organizacije i putem te platforme oni mogu prijaviti prijetnje novinarima i mi se dalje možemo pozabaviti time i to je nešto što dobro funkcionira. Korupcija je prioritet europskog predsjedanja Vijećem Europe. To je, nažalost, postao način života u našoj zemlji. Prema nekim statistikama gubimo veliki postotak našeg BDP-a zbog korupcije. Jeste li sigurni da će se ova vlada moći pozabaviti problemima u vlastitoj zemlji, jer imamo probleme koji su zapravo u skladu sa stabilnošću. To je još jedan primjer liderstva koji sam spomenuo na početku. Spomenuo sam liderstvo koje je premijer iskazao u pogledu Istanbulske konvencije. Stavljajući ovo kao jedan od prioriteta, ovo će ukazati na taj problem u Hrvatskoj i o tome se radi kada govorimo o liderstvu. Hrvatska sada ima sjajnu mogućnost da obavi svoju zadaću na ovom području. Mnogo je preporuka od GRECO-a, nadzornog tijela u ovom području, u vezi Hrvatske. Hrvatska, dakle, ima mogućnost da pruži dobar primjer. No, što su najdelikatnije preporuke? Mislim da one imaju veze sa parlamentom i tužiteljstvom. Čuli smo, dakle, danas da će se imenovati novi državni tužitelj. Možete li to komentirati? Nažalost, ne mogu komentirati detalje toga. Da, primjerice, izborni postupak koji nije u skladu sa standardima koje imamo, koje zahtijevamo od svih država članica. Koliko je i dalje pravosuđe važno u ovom okviru korupcije, stabilnosti i sl. Jer Hrvatska je na kraju krajeva i članica Europske unije. Rekao sam sljedeće. Pravosuđe zajedno sa medijskim slobodama je najvažnija stvar u borbi protiv korupcije i promicanju demokracije. Ako nemate učinkovito, nekoruptivno pravosuđe, tada ništa ne može funkcionirati, jer ljudi gube povjerenje u institucije. Dakle, ako ne vjeruju pravosuđu, ne vjeruju ni drugim institucijama, jer misle da su i druge institucije inficirane, tako reći, ovim kriminalnim aktivnostima, odnosno koruptivnim aktivnostima u pravosuđu. Dakle, to je nešto što je od ključne važnosti i to je vrlo važan dio ove ravnoteži moći. Ako nema ravnoteže moći, uvijek imate korupciju. A vrlo često dolazi i do nestabilnosti, čak i revolucije. Pogledajte što se dogodilo u Ukrajini. Problemi u Ukrajini su započeli zbog nedostatka povjerenja naroda. Oni su izašli na ulice. Dakle, došlo je do jednog preuzimanja. Tako je. Ali Ukrajina je bila
toliko slaba kada se to dogodilo da Ruska federacija je mogla učiniti praktički sve što je htjela. Dakle, vidite koliko je to važno za stabilnost Europe. Kada govorimo o slabosti, kako gledate na situaciju na Zapadnom Balkanu? Primjerice u Bosni i Hercegovini imamo upozorenja Jean-Claude Junckera nakon govora predsjednika Macrona. On je rekao da zemlje Zapadnog Balkana trebaju novu perspektivu, inače bi moglo doći do novog rata. Nadam se da je on malo pretjerao u toj svojoj izjavi, jer mislim da je narodima Zapadnog Balkana dosta rata, no u Bosni i Hercegovini postoje neki znakovi upozorenja, čekaju nas izbori u BiH, mora doći do promjene izbornog zakona koji će štititi reprezentaciju takozvanih drugih i osigurati da hrvatska manjina hrvatski narod u federaciji ima prava. Dakle, ta pitanja se trebaju riješiti, inače postoji opasnost da će izbori na jesen biti nelegitimni. I to naravno može dovesti do vrlo teške situacije, jer dolaze i vrlo ozbiljni upozoravajući znakovi iz Republike Srpske. Dakle, moramo pomno pratiti situaciju, a europske institucije moraju učiniti sve što mogu, sve što je u njihovoj moći kako bi situaciju vratile na pravi put. Dugo smo govorili i upozoravali na probleme u pogledu izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, ali nitko, nažalost, ništa nije učinio u tom pogledu. Puno se govori o geopolitici zadnjih godinu dana ili nešto više i naravno recentnoj situaciji u pogledu odnosa sa Rusijom. Rekli ste da bi bilo opasno za svijet ako Rusija bude izostavljena, a Vijeće Europe je jedino mjesto gdje Rusija ima legalno obvezujuće odnose. Znamo da je Rusija praktički izašla iz institucija Vijeća Europe, ali i dalje su formalno pravno članovi i to je i dalje mjesto kome se ruski narod može obratiti u pogledu kršenja svojih sloboda. Kako to komentirate? To je vrlo složeno pitanje jer Rusija više ne sudjeluje u parlamentarnoj skupštini i uopće ne treba naglašavati da ako prođemo sve nadolazeće izborne procese bez participacije Rusije, može doći do problema. Oni isto tako su povukli svoje financiranje i to je isto tako neprihvatljivo. Dakle, ako se ovi problemi ne riješe, moglo bi se dogoditi da Rusija u potpunosti izađe iz Vijeća Europe, što bi bilo vrlo loše za ruske građane, jer njima će tada biti uskraćeno pravo da se obrate, da se mogu obratiti na Europskom sudu za ljudska prava. To će biti loše i za Europu u cjelini. Oni koji žele da Rusija izađe iz Vijeća Europe, da se udalji, čine sve što mogu. No, mogu vam postaviti protupitanje. Mislite li da će Europi biti puno bolje bez sudjelovanja Rusije, bez toga da Rusija ima pravno obvezujući odnos sa europskim pravosudnim sustavom? Mislim da Rusiji ne bi bilo bolje, da ne bi ni Europi bilo bolje, ali nažalost napetosti svugdje rastu. Većina političkih lidera u današnjoj Europi čine sve što mogu kako bi podigli tenzije, ne smanjuju ih. I mislim da moramo razmisliti o tome. Moramo razmisliti o ovoj situaciji, kako izbjeći daljnju eskalaciju. Možda nam je potreban neki novi Willy Brandt koji je to vrlo dobro shvaćao, što je hladni rat.
Ali situacija je teška i imamo puno problema. I na kraju bili ste premijer, bili ste ministar vanjskih poslova, bili ste član Nobelova odbora, sada ste na čelu Vijeća Europe. Iz vašeg bogatog i dugogodišnjeg političkog i međunarodnog instituta, hoće li ovaj novi, više polarni svijet dovesti do puno većeg broja slučajeva kršenja međunarodnih pravila i hoće li svijet u kojem živimo biti bolje mjesto i da li je moguće popraviti situaciju? Što se tiče kršenja međunarodnog prava kojem smo svjedočili tijekom invazije na Irak, tu je aneksija Krima, ove operacije u Siriji, ako se takvo što nastavi, svijet će biti puno opasniji nego što je bio u prošlosti, nego što je danas. Ali danas je puno sila, puno poluga moći koje treba uzeti u obzir, ali ako se one pridržavaju povelje UN-a i koja kaže da trebaju djelovati u ime cijele svjetske zajednice umjesto u ime svoje zajednice, što čine trenutačno u Siriji. Ali ako uzmemo u obzir ono što kaže povelja UN-a, tada je moguće riješiti ove probleme. Ali ne vidim da možemo ponovno uspostaviti ono što smo imali, dakle, da imamo dvije velike sile, Sovjetski savez i SAD koji vladaju svijetom. Zapravo je SAD vladao svijetom, a zatim dijelom SSSR. Ali, dakle, imamo sada i Kinu. Rusija postaje sve asertivnija. Dakle, ne možemo se vratiti na stari svjetski poredak. Moramo se pozabaviti problemima koji se temelje na distribuciji moći u današnjem svijetu. Mnogi to ne žele prihvatiti i pokušavaju dobiti prednost i biti jedini koji vladaju svijetom. Hvala vam na gostovanju.